Klub knjižara Kreativnog centra nalazi se u neposrednoj blizini Doma omladine. Ulaz u knjižaru je malo zavučen, a naći ćete ga ovako. U ovoj knjižari možete naći razne vrste literature za decu, mlade, a i odrasle. Romane, slikovnice, udžbenike, priručnike, edukativnu i zabavnu literaturu. Knjige su na policama raspoređene prema vrstama, uzrastima i izdavačima. Ovdje možete naći i knjige koje su objavile druge izdavačke kuće. Osim knjiga, ovdje možete da kupite i školski pribor. Postoji i deo gdje su izložene knjige koje se nalaze na akciji, a svakog vikenda se neke druge knjige nude uz popust. Verni posetioci knjižare imaju mogućnost da dobiju karticu kluba čitalaca, uz koju ovdje mogu da dobiju popust do 15% na izdanja Kreativnog centra. Jedan deo prostora knjižare funkcioniše i kao klub u kome se održavaju radionice za razne uzraste dece, susreti sa piscima, prezentacije novih knjiga, kao i drugi klubski događaji posvećeni knjigama. Tako je ovaj klub otvorio svoja vrata i za sastanke našeg čitalačkog kluba. Prijatnoj atmosferi ovog kutka za ljubitelje dobrih knjiga doprinosi lep izbor muzike za koji su zaslužne radnice knjižare. Zato vam toplo preporučujemo da i vi postanete redovan posetilac kluba knjižara Kreativnog centra i da otkrijete bogatstvo koje se ovdje krije.